Osvrtom na početak, sada i formalno, kampanje za izbore za Hrvatski sabor. Malo smo analizirali trenutnu situaciju, prije svega zadovoljni smo prošloga tjedna i sa usvojenim listama za izbore na nacionalnom odboru i sa usvojenim programom za ove izbore koji se zove za sve izazove, za sve izazove, jer on najbolje sintetizira sve ono što smo radili proteklih 8 godina u zaista velikim krizama, gdje smo unatoč krizama koje su pogodile Hrvatsku napravili ogromne iskorake i u pogledu rasta prosječne plaće u Hrvatskoj koja je narasla za 490 eura, u pogledu rasta prosječne, sveukupne prosječne mirovine za 62% koja je narasla na 580 eura, gdje smo planirali do 2030. doći na 75% prosječne razvijenosti Europske unije. Mi smo već na kraju prošle godine, dakle 7 godina ranije, došli na 76% razvijenosti, dostigli smo Mađarsku, koja je u Europsku uniju ušla prije Hrvatske punih 9 godina. Nominalni rast BDP-a sa 47 milijardi 2016. na 76 milijardi eura na kraju prošle godine i naravno BDP po stanovniku digli sa 11.300 na 20.000 eura. Posebno su vrijedna naša jasna obećanja i to obećanje na temelju analize ozbiljnih ljudi, onih koji znaju što je priuštivo glede proračunskih fiskalnog prostora u proračunu, gdje želimo podići, naravno stvoriti preduvjete za dizanje plaće na 1600 eura neto prosječne do 2028. Dići minimalnu bruto plaću sa sadašnje 840 eura na 1250 eura, povećati mirovine za dodatnih 30% na najmanje 750 eura, uložiti još 2 milijarde eura u obrazovanje, što je naravno sve predviđeno, doseći najmanje 82% prosjeka razvijenosti na razini Europske unije i naravno nastaviti voditi politiku i demografske revitalizacije i digitalizacije i dekarbonizacije i daljnjeg ulaganja u naš obrazovni sustav. Naravno da ćemo ostvariti naš cilj ulaska u OECD za točno 2 godine. Što se tiče konkretnih aktivnosti, naši su kandidati u svojim izbornim jedinicama, osim nas koji smo tu u zagrebačkim izbornim jedinicama, danas su mnogi od njih predstavili i liste i programe, tako da je aktivnost izrazito dinamična i dobra, atmosfera je pozitivna. Mislim da je jasno, u ovim izborima imamo odabir koji je pred hrvatskim biračima, pred hrvatskim građanima, pred hrvatskim narodom. Da li nastaviti sa obnavljanjem povjerenja nama i našim partnerima ili riskirati pa dati povjerenje primjerice Grbinu koji je abdicirao prije izbora, ovima koje okuplja kršitelj Ustava i onima koji bi sa svojim programom Hrvatsku vukli nazad u međunarodnu izolaciju i učinili je i manje konkurentnom i manje gospodarski otpornom i sigurno ne bi učinili ovo što smo mi učinili u proteklih godina od investicijskog kreditnog rejtinga pa do gospodarskog rasta, nikad veće zaposlenosti, dakle 200.000 radnih mjesta, obećajemo još 125.000 u razdoblju koje je pred nama i nikad manje nezaposlenosti.